vijesti. Ovo su rođendanske vijesti. Vijesti. Vlada je na sinoćnoj vanrednoj sjednici Sabora jednoglasno izglasala svoju ostavku. Prijedlogu se pridružila i oporba, te su vođenje države do sljedećih izbora prepustili stranci SSH. Nakon ostavke, bivši političari odlučili su se za volontiranje, a između ostalog zaradu od prodanih plastičnih boca odlučili su predati dječjim vrtićima širom Hrvatske. Stranka siromašnih Hrvata, koja je trenutačno na vlasti, odlučila je dići minimalac na 7300 kuna, a proračun popuniti porezom na kredite preko 1 000 000 kuna. Vijesti. Nakon što su shvatili glupost i tematiku mimoilaženja, Izraelci će zajedno s muslimanima, Rusima, Kinezima i Amerikancima danas u 11 sati i 11 minuta potpisati sporazum o prekidu svih međusobnih sukoba, dok će Barack Obama i Vladimir Putin obarati ruku kako bi konačno odlučili tko je formalni pobjednik hladnog rata. Obaranje se odigrava na 3 dobivene, a počinje točno u podne. Novozelanđani danas štrajkaju protiv smanjenja poreza. Naime, vlasti su smanjile poreze s 37 na 12%, što su stanovnici primili vrlo hladno i najavili štrajkove širom ove otočne zemlje. Okupljaju se u svim većim gradovima pod motom "Porez da, no ne prenizak". Vijesti. Svemirski teleskop Hubble otkrio je jutros nastanjen planetu sazvježdju Andromeda. Žitelji su isključivo žene i brojni pripadnici jačeg spola već su se prijavili za prvo povijesno putovanje. Iako se putuje 4000 godina, kandidati izjavljuju to nije problem. Sport. Izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Niko Kovač komentirao je nadolazeći prvi susret do igravanja koji se igra u petak u Reykjaviku na -67 Celzijevih stupnjeva. Priprema vatrenih za taj susret održat će se na sjeveru Rusije u Mirmansku, gdje će igrači najveći dio vremena provesti kupajući se u Berancovom moru, a na teren će, kako je najavljeno, istrčati u svemirskim odjelima koje im je iznimno za ovaj susret posudila američka NASA. Sport. Nakon poraza od ruskog udava, Mirko Filipović, aka Cro Cup, najavio da se povlači iz borilačkog sporta na 30 godina. U međuvremenu će uzgajati i proučavati zmije svih vrsta, te se vratiti kada bude potpuno spreman za nastavak aktivne karijere, kako je već spomenuo, za 30 godina. Sretno, Mirko! Vremenska prognoza. Vrijeme u nastavku dana, bolje no sinoć, no lošije od noćas. Slušali ste vijesti krivim ustrajanjem.